Momčadi Brska i Dugopolja svoju su sezonu završili utakmicom 33. kola u Bijelom Brdu. I jedna i druga momčad u jednom su trenutku sezone bile u borbi za ostanak, no ovo posljednje kolo mogle su ući bez opterećenja, što se je vidjelo na terenu. Već u trećoj minuti domaćini imaju veliku priliku za doći u vodstvo. Deli dirigirana duga lopta Michaela za Marka Ante Tokića, koji ne puca dovoljno kvalitetno. Tokić je bio precizniji u 20. minuti. Veći dio posla odradio je Lazar Vujanić. Domaća osmica ukrala je loptu, surila se prema 16-tercu te na kraju poslala Tokića. Brsk Dugopolje 1-0. Na prvi pokušaj Dugopolja čekali smo do 29. minute. Duje Marin Buličić s distance, lagan posao za Iliju Đilasa. Probao je Roko Kurtović dalekometnim udarcem iznenaditi Đilasa, no domaća jedinica spremna je na taj udarac. Minutu kasnije dobro kombinirao Bilobrđani. Nikola Nešić akciju završava udarcem u Tonija Silića. Početkom drugog poluvremena gosti dolaze do izjednačenja. Akcija po lijevoj strani, Carlos Eduardo Torres ubacio u 5 metara. Marko Domančić se samo naklonio i poslao loptu iza leđa Đilasa. Samo je mirnoća u završnici nedostajala Dušanu Pesarskom da završi u naših top 10 golova sezone, nakon što je s loptom pretrčao gotovo 50 metara terena. Ne uspjeva niti velika ikona Nebojša Popović vratiti vodstvo domaćinima. Iz izgledne situacije šalje loptu iznad gola. U 68. minuti se i Bruno Župa našao u velikoj prilici, nakon dodavanja Matija Mišića, izvrsna obrana Tonija Silića. Na drugoj strani gosti imaju šansu u potpunosti preokrenuti rezultat. Udarac Mihajla Mlinarića zaustavlja Đilas. Festival promašaja nastavio je Tokić u 78. minuti. S 5 metara pogodio je samo zaštitnu mrežu. U 82. minuti konačno smo vidjeli pogodak. Oštra lopta Stjepana Plazonje na drugu vratnicu, gdje je dočekao Josip Čikvar. Brsk Dugopolje 2-1. Točku na i postavio je Čikvar u prvoj minuti sudačke nadoknade svojim drugim pogotkom, a bitnu ulogu imao i Nebojša Popović. Brsk je na kraju završio sezonu na 4. mjestu, iako su gotovo cijelu sezonu proveli u borbi za ostanak. S druge strane, Dugopolje će što prije htjeti zaboraviti ovu sezonu koju su završili na 10. mjestu, ponajviše zbog slabog drugog dijela sezone.